Poštovani gledatelji, pratite dnevni pregled Kriptoversa. Petak je donio oporavak tržišta kriptovaluta nakon što je prošli vikend Bitcoin skliznuo na $112.000, odnosno na najniže cjenovne razine u 3 tjedna. No nije BTC jedini s dobrim rezultatima. Altovi su skočili i puno snažnije i čini se da bi kolovoško prokletstvo, dakle loša izvedba digitalne imovine u 8. mjesecu, ovaj puta moglo izostati. Jer dobre vijesti, pozitivni katalizatori samo se nižu, a mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin 5% udaljen od trenutnog cjenovnog rekorda. Donald Trump potpisao izvršnu uredbu koja omogućuje američkim mirovinskim fondovima kupnju kriptovaluta. Drugom uredbom, onom o zabrani debankinga pak, okončana operacija Choke Point 2.0. Sve više članova federalnih rezervi naginje ka rezanju kamata. Tržišni akteri procjenjuju 90% vjerojatnosti da će do smanjenja stopa doći u 9. mjesecu. Više od 4 godine duga sudska trakavica Ripple i SEC-a sada i formalno okončana. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. I tako je, šire tržište kriptovaluta zabilježilo snažan oporavak koji je krenuo u četvrtak, pri čemu je BTC u jednom danu nadodao $3.000 na cijenu, a nastavilo se u petak na valu niza obećavajućih događaja. U trenu snimanja ovog videa BTC koketira sa $117.000 i svega je 5% udaljen od svog all-time higha, smještanog na ugrubo 123K. A obaranje tog rekorda moglo bi stići prilično brzo s obzirom na sve već spomenute pozitivne katalizatore. Najznačajniji ovog tjedna moglo bi biti potpisivanje još jedne izvršne uredbe američkog predsjednika Donalda Trumpa kojom je omogućio mirovinskim fondovima u SAD-u da ulažu u kriptovalute. Imovina pod upravljanjem mirovinaca procjenjuje se na $9 bilijuna. Naravno, iluzorno je očekivati da će mirovinski fondovi instantno pohrliti u kripto, pogotovo s obzirom na njihovu poslovičnu konzervativnost, no kada bi s vremenom alocirali samo 1% u digitalnu imovinu, to bi značilo priljev od $90 milijardi. Naravno, sa simbolične strane radi se o još jednoj velikoj pobjedi industrije i novom koraku u mainstream. I nije to jedina uredba vezana uz kripto koju je Trump potpisao ovaj tjedan. Naime, američki je predsjednik ozakonio akt koji zabranjuje debanking kriptokompanija. Direktiva zahtjeva od saveznih agencija da uklone smjernice o reputacijskom riziku, a koje su bankama dopuštale da deaktiviraju kriptoklijente iz bankarskih usluga. Time je i službeno okončana takozvana operacija Choke Point 2.0. Potom su se kao katalizator vratili priljevi spod BTC ETF-ova nakon 4 uzastopna dana negativnih tokova. Cijenu Bitcoina guraju i konstantne kupnje od strane BTC trezorskih kompanija. U tekućem valu trezorskih ulaganja više od 100 kompanija s tržišta je skinulo gotovo 1.000.000 komada vodeće kripta. Tu naravno prednjači Strategy Mikea Saylora koji rapidno povećava kupnju. Naime, Strategy je samo od Trumpovog izbora prikupio 60% svojih ukupnih ulaganja s trećom najvećom kupnjom u dolarima prošli tjedan. Drugim riječima, Saylorova tvrtka više je udvostručila svoje Bitcoin udjele od 11. mjeseca i akumulirala novih 376.500 tisuća BTC-ova. Još jedan katalizator rasta bila je odluka Centralne banke Engleske o snižavanju kamatnih stopa s 4,25 na 4%. Riječ je o najnižoj razini od 3. mjeseca 2023. i 5. smanjenju Engleske centralne banke u godinu dana. A ono što je još i puno važnije od ove odluke jest uvjerenje tržišnih aktera da će i američke federalne rezerve početi mijenjati svoj stav oko kamata, a nakon slabih podataka s tamošnjeg tržišta rada.
Naime, podaci objavljeni prošli petak pokazali su da je otvoreno svega 73.000 novih radnih mjesta u nepoljoprivrednim djelatnostima, što je znatno manje od očekivanih 147.000. Dakle, gospodarstvo SAD-a moguće usporava i u tom slučaju predsjednik Feda Jerome Powell mogao bi posegnuti za rezanjem stopa, iako se do sada tome čvrsto protivio i to unatoč konstantnim prozivkama pa i vrijeđanju od strane Donalda Trumpa. Dodatno, sve više guvernera federalnih rezervi javno izrazilo sklonost ka zaokretu u monetarnoj politici. Primjerice, podršku snižavanju kamata izrazili su predsjednik federalnih rezervi Minneapolisa Neal Kashkari i predsjednica Feda San Francisca Mary Daly. A tu je i guverner Christopher Waller, koji sada slovi kao jedan od favorita za Powellovog nasljednika. Ne treba zaboraviti ni da je guvernerka Adriana Kugler, koja se do sada protivila smanjenju kamatnih stopa, dala ostavku što slabi Powellovu stranu. Na njeno mjesto Trump je privremeno imenovao Stevena Mirena, koji će sasvim sigurno dići ruku za ono što predsjednik SAD-a želi, a to je rezanje kamata. Naravno, najveća je briga Jeroma Powella da bi se radi Trumpovih trgovinskih ratova mogla dodatno probuditi inflacija i u tom bi kontekstu rezanje kamata bilo kontraproduktivno jer samo pridonosi rastu cijena. No neki od spomenutih zagovaratelja smanjenja stopa navode da nema znakova da su carine izazvale rast inflacije, te da bi federalne rezerve, u slučaju da se ipak pokaže da je tako, mogle ponovno podići kamate. No bilo kako bilo, FedWatch alat CME grupe pokazuje da sada gotovo 90% tržišnih aktera vjeruje da će u 9. mjesecu doći do sniženja od 25 baznih bodova ili ti 0,25%. Da podsjetim, Fed je održavao kamatne stope između 4,25 i 4,5% od 12. mjeseca prošle godine bez promjena tijekom 5 uzastopnih sastanaka. A kao sponzora današnje emisije predstavljamo vam Token 6900, projekt koji se trenutno nalazi u pre-sale fazi u kojoj je već prikupio preko 1,7 milijuna dolara. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju. Kripto je rizičan, a pogotovo meme tokeni. A Token 6900 upravo je to. Meme, i to prilično specifičan. Nastao s ciljem repliciranja uspjeha SPX 6900, ovaj meme sasvim otvoreno ismijava tradicionalne financije, ali i investitore željne brze i lake zarade. Ili kako se navodi na web stranici projekta, Token 6900 nije izgrađen na fundamentima. Izgrađen je na iluziji, ironiji i kolektivnoj halucinaciji online trgovaca. Dakle, radi se o projektu koji se ne srami priznati da je meme. Dapače, svojim drskim humorom i direktnošću, Token 6900 privlači ulagače iz cijelog svijeta, stvarajući temelje za čvrstu zajednicu fanova. S obzirom da utility-a nema, što se sasvim jasno ističe, nije čudno da je tim koji stoji iza projekta čak 40% tokena namijenio za marketing, a taj marketing daje rezultate. Kao što je spomenuto, prikupljeno je već više od 1,7 milijun od 5 milijuna dolara koliko se očekuje od predprodaje. Tokene naravno možete istejkati s trenutnim prinosom od 36% godišnje. Zaključno, ovaj se projekt ne pretvara da nudi bilo kakvu ozbiljnu korisnost ili revolucionarnu tehnologiju i zato ga ljudi vole. Token 6900 otvoreno prihvaća meme kulturu, pozicionirajući se kao protuotrov za uvjetno rečeno preozbiljne kriptoprojekte. Pa ako mislite da bi mogao imati potencijala, tokene možete kupiti na službenoj web stranici koristeći Ether i BNB, ali i dva najveća stablecoina na oba ova lanca. A većina altova radnije dio tjedna završila značajno uspješnije od Bitcoina, čiji je rast iznosio svega 1,2%. Vodeći je alt tako probio $3.900 s plusom od 7,4% unatoč defetističkim napisima s početka tjedna i polako, ali sigurno se približava zoni snažnog otpora na 4K, što potiče optimizam i najave šire sezone altcoina. Sukladno tome, neki tržišni analitičari predviđaju rast altova od 200 do 500% u sljedećih 2 do 4 mjeseca. No da se vratim Etheru koji doista bilježi odlične izvedbe u posljednjih mjesec dana. Vodeći je alt blockchain ponovno u modi.
Volumen transakcija na Ethereum mreži približava se tako četverogodišnjem vrhuncu, pri čemu je u 7. mjesecu premašio 238 milijardi dolara. Radi se o povećanju od 70% u odnosu na lipanj i najvećem mjesečnom volumenu od kraja 2021. Ovim metrikama sasvim sigurno pridonose ne samo ETF-ovi, već i sve veći broj kompanija koje se odlučuju dodavati Ether u svoje bilance, baš kao što to radi Strategy s Bitcoinom. Ukupna tržišna vrijednost Ethera koju drže tvrtke izlistane na burzama dosegla je 11,77 milijardi dolara. Bitmain Immersion Technologies prednjači sa 833.100 Ethera vrijednih 3,2 milijarde dolara, a slijede Sharplink Gaming sa 2 milijarde dolara i The Ether Machine sa 1,34 milijarde dolara. Od 6. mjeseca te su tvrtke kupile 1,6% kompletne ponude u optjecaju, a samo spomenuti Bitmain ima za cilj steći 5% svih Ethera. S obzirom na navedeno, ali i legislativno regulatorne korake u SAD-u, više ne bi trebalo biti sumnje da će Ether uspjeti nadmašiti svoj trenutni all-time high, postavljen na cirka 4.800 dolara, u što su mnogi do prije samo mjesec dana otvoreno sumnjali. No što se altova tiče, vijest dana je svakako ona vezana uz XRP. Naime, izdavač XRP-a Ripple i Američka komisija za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, odbacili su svoje preostale žalbe u tužbi SEC-a protiv Ripple-a, čime je ta više od 4 godine duga sudska trakavica sada i formalno okončana. Radi se o velikom događaju, prvenstveno za XRP zajednicu, ali i za cijeli kriptoprostor. Na snazi tako ostaje u neku ruku povijesna presuda koju je donijela sutkinja Analisa Torres, a koja kaže da XRP nije vrijednosni papir u maloprodajnim transakcijama. Ripple će morati platiti 50 milijuna dolara kazne SEC-u za institucionalne transakcije, što je smanjeni iznos s izvornih 125 milijuna. No, sada će Ripple nesmetano moći širiti poslovanje u SAD-u. U tom kontekstu treba spomenuti da je ta kompanija najavila akviziciju Raila, platforme za plaćanje pokretane stablecoinima vrijednu 200 milijuna dolara. Očekuje se da će ova sinergija ponuditi poboljšane on i off rampe za stablecoine, podršku za više digitalnih sredstava, uključujući i XRP, te besprijekorna rješenja za prekogranična plaćanja za poduzeća. Posao koji čeka odobrenje regulatora trebao bi biti zaključen u 4. tromjesečju ove godine. Naravno, sada kada je XRP razriješen utega koje je sudski spor nosio, intenzivirale su se spekulacije oko njegovog ETF-a. Prema stručnjaku za ETF-ove, Nate Girasiju, sada kada je dočekao pravnu jasnoću, najveći svjetski upravitelj imovinom, BlackRock, mogao bi proširiti svoje ETF poslovanje i na XRP. No, ako se BlackRock i ne odluči na taj korak, cijeli je niz konkurentskih kompanija već predao svoje aplikacije za takav proizvod. Ovakav razvoj događaja snažno je utjecao na cijenu XRP-a koji je skočio 12% na tjednoj razini na $3,32. Ako pogledamo ostatak top 10 kriptovaluta, BNB je u plusu 2% na $787, a Sol 4,5% s cijenom od $176. Doge je skočio 7% na 22 centa, dok Tronov TRX s rastom od 3,5% ruke mijenja po 33 centa. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, ljestvicu predvode Mantle, Pol, Stellar, Chainlink i Litecoin. Najveći su gubitnici Monero, Pi, KuCoinov token, Toncoin i XDC Network. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!